Ej ti, što radiš ovdje? Vrati se u krevet. Samo sam željela doznati odakle dolaze zrake sunca. To nisu zrake sunca, nego mjesec svijetli. A sad okret i natrag u krevet. Ali kamo je krenula? Spavaone su na onoj strani. Vrati se ovamo! Pavo, uplašio si me. Moraš se odmah vratiti u krevet, van je mračno. Ali samo sam željela vidjeti kako izgleda priroda. Ali upašćemo u nevolju. Hej, evo još jednog. Vidi. Ma daj! Učinite kako vam je naređeno. Što to radiš? Hej, vi! S mjesta se vratite! Dolazi ovamo! Hajde! Samo ćemo nakratko pogledati uokolo i odmah se vraćamo obećajem. Ali... Ovamo! Vratite se, preopasno, hodno je! Moram odmah obavijestiti kraljicu. Vaše visočanstvo, oprostite na smetnji, ali dvije mlade pčele upravo su napustile košnicu. Što? U čitavom mom kraljevanju nisam čula za takvo što. Mislim da znam tko su te pčele. Mala Maja i njezin prijatelj Pavo. Pošaljite patrolu da ih pronađe. Ovo moraš vidjeti. Sve je promijenilo boju. Tamo, malo leteća sunca. Previše se bojim. Vjeruj mi, Pavo. Gledaj. Predivno je. Wow, tako je lijepo. Zdravo! Moje ime je Maja. Laku noć, Maja! Ti imala si pravo. Predivno je. Sad znaš zašto želim ovdje živjeti. Ali to je strašno. Gospođa Kassandra kaže da su pčele stvorene da žive u košnici. Kraljica to nikad neće dopustiti. Dobro onda, vratimo se, idem je pitati. Biće mi drago vidjeti moju dragu toplu ćeliju. Ne trebaš se ničeg bojati, Pavo. Gledaj! Juhu! Juhu! Rekla si da tu nema ničega čega bi se trebao bojati. Što je to bilo? Ogroman jezik! Pavo, pusti mi nogu! Hoće me uhvatiti! Leti, Pavo, leti! Voda je gladna. Sakri se ispod kamenja. Pavo, brzo! Odlazi! Hej ti s velikim jezikom! Ovdje sam! Juhu! Našla sam ti večeru!
Hvala ti, Majo. Bez tebe bio bih zgnječen. Okej, sad se vraćamo kući. O ne, više ne vidim košnicu. A to znači da smo izgubljeni. Mislim da ih je žaba pojela. Moramo obavijestiti kraljicu. Ako uspijem pronaći rozo i žuto cvijeće koje sam jutros vidjela nedaleko košnice, onda smo spašeni. Zapamtila si kakvo je cvijeće kraj košnice? Da, ali sad je premračno, a mjesec je nestao. Slušaj, Kakva je to buka? to je Flipova violina. To je on, sigurna sam. Hej, Maja, čekaj mene! No, ne ostavljaj me! Bojim se! Tko je Flip? To je on. Flip! Hej, što vas dvoje radite ovdje? Moj prijatelj Pavo i ja se želimo vratiti do košnice, pa sam tražila cvijeće što raste u blizini. Ali lovio nas je veliki jezik, pa smo se izgubili. Veliki jezik? Dođite, pomoći ću vam. Mala Maja nije poput ostalih pčela. Sami ste imali priliku uvjeriti se u to visočanstvo. Čak me je pitala, biste li joj dopustili da živi na livadi? Da živi na livadi? Ako se ne može prilagoditi životu ovdje, samo će unijeti nemir u košnicu. Vaše visočanstvo! Vaše visočanstvo! Grozne vijesti, vaše visočanstvo! Vrlo je moguće da je naše dvije pčelice pojela žaba. Ne! Jesi li siguran? Prilično, vaše visočanstvo. O ne! O jadne male pčele! Noćni život je potpuno različit od dnevnog. Žabe, sove, šišmiši, krijesnice. A duga što sam je jutros vidjela? Je li otišla u krevet? Ne možeš vidjeti dugu po noći. Zašto ne? Zato što je sunce zašlo. Stvarno? Ali je mjesec na nebu. Tako je, ali duga se rađa samo kada se sretnu kiša i sunce. Tako stoje stvari. Da. Hej, hoćemo li sada krenuti do košnice? Da. Idemo. Ništa ne govori. Budi tiho i govori samo ako se to traži od tebe. Vaše visočanstvo, jako mi je žao. Živi su! Dugujete nam objašnjenje, moje male pčele. To što smo učinili strogo je zabranjeno, znam to dobro. Ja sam željela otići van, Pavo me pokušao zaustaviti. Vaše visočanstvo, ja ne želim živjeti u košnici. Cijela livada je tako predivna. Ali Majo, nitko to nikad nije tražio. Tako mlada pčela poput tebe ne bi smjela živjeti sama. Čekajte, trebali ste vidjeti kako me Maja spasila od velikog jezika. Prvo, stiže veliki jezik. Onda, odletimo. I zatim Maja. I onda, iskoči. Tko pobjedi veliki jezik neće tako skoro upasti u nevolje. Hvala ti, Pavo. Flipe, zahvaljujem ti što si dopratio naše mlade pčele do košnice. Ti poznaješ livadu i njezine opasnosti. Što ti misliš o Majinom zahtjevu? Vaše visočanstvo, livada nije najbolje mjesto na kojem bi mlada pčela boravila sama. Ali Maja nije mlada pčela poput ostalih. Uostalom, uvijek ću biti u blizini da pripazim na nju. Priđi, Majo. Majo, dajem ti dopuštenje da živiš na livadi. Hvala vam! Hvala vam, vaše visočanstvo!
prijatno ti bilo, Majo. I uvijek si dobrodošla u našu košnicu. Možeš računati na nas. Hoću, obećavam. Pa, za mene je prestrašno biti vani na livadi po noći. Radije ću ostati tu. I dalje ćemo biti prijatelji, zar ne? Bićemo najbolji prijatelji. Sutra ujutro ćete doći vidjeti i tako svako jutro. Vidimo se sutra, Pavo. Zdravo, Majo! Zdravo, Flipe.